Na vijećničkim klupama, točnije tabletima, vijećnike će dočekati čak 35 točaka dnevnog reda. Raspravljat će se o nizu tema, između ostalih i o izvješću gradonačelnika za drugi dio prošle godine. Izvješće gradonačelnika će sigurno pruži priliku kolegicama i kolegama da se na neki način osvrnu na ono što je gradonačelnik radio u proteklih 6 mjeseci, ali za građane je i odluka o komunalnom redu izuzetno bitna. Ona će definirati opskrbu grada koja bi išla u nekakva 3 dana i način kako bi ta opskrba u budućnosti trebala izgledati. Mostov Maro Kristić ističe kako je očekivao drugačiji dnevni red s većim fokusom na širenje koronavirusa i mjere koje će grad poduzeti. Pa meni se čini da je nekako dnevni red prilagođen potpuno jednim drugim okolnostima, zapravo onim okolnostima koje smo svi očekivali, a to je da će gradske prometnice biti zagušene, da će u gradu biti više turista nego ikad i da ćemo postizati rekordne rezultate. Ja smatram da je razdoblje koje je pred nama teško, definitivno je da će kriza uslijediti, samo je pitanje koji će biti razmjeri te krize i mislim da je odgovorno od nas političara koji donosimo gradske odluke da barem u tom dijelu odluka budemo onda maksimalno fleksibilni i da relaksiramo situaciju poduzetnicima dok ne vidimo stvarne razmjere krize. Dnevni red se uvijek može mijenjati ako kolegice i kolege daju neku točku za koju smatraju da je potrebno raspravljati. Nisam sklon hvatanju jeftinih populističkih poena pozivajući se na koronavirus u ovome trenutku dok nismo svjesni koji su učinci. Gradonačelnik je ranije najavio olakšice za turističke djelatnike koje bi se razmotrile u lipnju, a Kristić ističe kako se s mjerama treba krenuti što prije. To je nešto što sam ja barem u naznakama očekivao na ovoj sjednici gradskog vijeća. Naravno, korigirat ćemo se u odnosu na situaciju, ali zato i predlažem u svom priopćenju postoji nekakve neizravne potpore poduzetnicima, odnosno gospodarstvu, koje se upravo tiču naših odluka koje donosimo. Dakle, one u ovom trenutku ne trebaju biti restriktivne, one trebaju biti maksimalno fleksibilne. Predsjednik gradskog vijeća istaknuo je za DUTV kako postoji mogućnost i odgode sjednice gradskog vijeća. Mi ćemo pratiti nacionalni stožer u slučaju da bude bilo kakvi oblik opasnosti, nećemo održati sjednicu gradskog vijeća ili ćemo na neki način se prilagoditi uputama koje dođu od središnjega stožera. O postupanjima u slučaju otkazivanja sjednica javnost će biti upoznata, no potrebice ističe kako je situacija za sad pod kontrolom, te kako pripreme teku kao da će se sjednica održati.